Vijesti u zadnji trenutak. Ove sezone, Hajduk se sprema za velike promjene u glavnoj momčadi. Ugovori važnih igrača su na izmaku, a postoji neizvjesnost oko njihovih obnova. Ali prije nego što razgovaramo o detaljima, ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal kako biste bili u tijeku sa svim najnovijim informacijama koje će vam prve stići. Nećete htjeti propustiti ni jedan detalj ove eksplozivne vijesti. Krenimo s Chidoziom Azimom, nigerijskim golmanom. Azim je imao sjajne trenutke ove sezone, nekoliko puta proglašen najboljim golmanom prvenstva. Međutim, njegov ostanak u Hajduku je neizvjestan zbog planova dovođenja novih igrača i financijskih pitanja. Toni Borevković, završni igrač, je drugi igrač koji bi mogao napustiti klub. Iako je ostvario neke dobre suradnje u obrani, Borevković je pokazao nesigurnost u nekim trenucima. S obzirom na toliko mogućnosti na poziciji stopera, malo je vjerojatno da će Hajduk aktivirati opciju kupovine. Marco Fasati, talijanski veznjak, također se sprema oprostiti od Hajduka. Fasati nije uspio uspostaviti se kao pouzdana rješenja na sredini terena i nalazi se iza drugih igrača u hijerarhiji. Njegov odlazak otvara prostor za mlade talente da pokažu svoj potencijal. Nikola Kalinistha, iskusni napadač, također se nalazi u neizvjesnoj situaciji. Zbog ozljeda, Kalinistha nije uspio pokazati svoju najbolju izvedbu ove sezone. Njegov ostanak u Hajduku može ovisiti o sporednoj ulozi ili čak o mogućem umirovljenju. To su samo neke od promjena koje se mogu dogoditi u Hajduku ove sezone. Ostanite povezani s našim kanalom kako ne biste propustili nijednu ažuriranu informaciju o ovim igračima i posljedicama mogućih odlazaka. Ako još niste pretplaćeni, ne gubite vrijeme. Pretplatite se odmah na naš kanal kako biste bili u tijeku sa svim novostima iz Hajduka Split. Hajde da zajedno navijamo i pratimo momčad.